Evo, dobar dan svima, hvala vam na dolasku. Uoči ovog prosvjeda udruge Franak koji je zakazan za danas, cjelokupna opozicija je u Hrvatskom saboru na inicijativu Mosta uputila interpelaciju o radu Vlade Republike Hrvatske vezano u slučaj Franak. Tu prvenstveno se u interpelaciji želi razjasniti pitanje ovog ugovora između banaka i Vlade Republike Hrvatske. Niti banke, a niti vlada ne žele objaviti taj sporazum. Mi postavljamo pitanje koji je razlog za to. Ako je taj ugovor u interesu hrvatskih građana, zašto se ne bi objavio? Svi ste upoznati s time da su banke odustale od spora protiv Republike Hrvatske na Centru za rješavanje investicijskih sporova u Washingtonu. I razlog može biti samo jedan. Naime, agentica koja je zastupala hrvatsku vladu pred sudom Europske unije je izjavila da su se hrvatski potrošači odrekli prava na obeštećenje kada su konvertirali svoje kredite, iako to nije istina. I sud Europske unije je oprao ruke od hrvatskih potrošača. U slučaju poljskih potrošača je donio drugačiju odluku jer je poljska vlada stala iza svojih potrošača. Mi možemo samo pretpostaviti da je ovakav iskaz koji je dan u ime hrvatske vlade pred sudom Europske unije, dakle da je on posljedica ovog odustajanja banaka od tužbe protiv Republike Hrvatske. Dakle, da se radi o dogovoru između vlade i banaka na štetu potrošača, što je, ja ne znam kako bih to opisao, nego veleizdajničkim činom. I sada ta ista vlada, te iste banke ne žele objaviti taj sporazum. Unutar interpelacije imamo dva zaključka, dakle pozivamo vladu da u roku 30 dana donese sve mjere koje su potrebne za zaštitu hrvatskih potrošača koji su imali kredite u francima, a drugi zaključak je da vlada žurno objavi javnosti, vama medijima, svim hrvatskim građanima, sadržaj tog ugovora između banaka i vlade Republike Hrvatske. Interpelacija, dakle, duži period, može biti 2 mjeseca kao zakon, onda bi trebalo skupljati potpise, ona nije kao opoziv gdje odmah dolazi na dnevni red, ali u proceduri je, može je predsjednik sabora staviti i prije na raspravu, ali evo, vladajući su svjesni da je gotovo cjelokupna opozicija zatražila objavljivanje tog ugovora između banaka i vlade Republike Hrvatske. Ja očekujem odluku koja će biti pravična, a ona bi morala biti takva da se ljudima koji su imali kredite u francima da potpuno obeštećenje. I kao i oni, ja očekujem isto od Vrhovnog suda. Dakle, imali smo jednu nelogičnu odluku ni vamo ni tamo, kojom se, evo, nisu se željeli zamjeriti ni bankama, a u potpunosti ni potrošačima. Vrhovni sud treba donositi odluke koje su pravične, a ovdje je jedina pravična odluka potpuno obeštećenje. Čekao sam, govorio sam javno, uputio sam zastupničko pitanje u koje sam tražio od vlade da daju na uvid taj ugovor. Kada nisu to dali, čekao sam trenutak, dakle ovo je pogodan trenutak da jer je javno senzibilizirana za ovu temu, da se na to podsjeti. Nisam namjerno konferenciju za medije izjave želio držati tijekom prosvjeda, zato sam vas i sazvao danas ovdje u 10 sati kako bi ljudi koji su oštećeni imali priliku vama medijima davati izjave, a kako ne bi mi političari okupirali taj prosvjed svojim prisustvom.